Hvala ti, Zrinka. Oko 150 oldtimera krenulo iz Zagreba prema Varaždinu. Na taj se način obilježilo 100 godina od održavanja prve hrvatske automobilističke utrke i to upravo na toj relaciji. Marijan je svojeg Lincolna iz 1959. nabavio iz Amerike. Automobil ima sve originalne dijelove, a ono što ga je posebno privuklo jest kvaliteta izrade. No vozi ga samo u posebnim prigodama. Tako se recimo potrgaju lampe i neki drugi dijelovi, to je vrlo teško naći. Ima, ali već je to ona briga, tako da je to ono što kažu Englezi pravi Sunday car. Nije stoga propustio priliku da ga provoza i ove nedjelje, te se pridruži povijesnoj utrci. Slikovita povrka provezla se središtem grada i krenula prema Varaždinu trasom dugom 177 km, identičnom kao i 1912. godine. Radi se o utrci koja je nastavila svoj kontinuitet, bila bi jedna od najstarijih u Europi, a pobjednik te utrke bio je gradonačelnik Zagreba, arhitekt Vjekoslav Heinzel. Uz dobro očuvane primjerke rijetkih oldtimera, utrci se pridružilo i 14 svima dobro poznatih automobila, koje se do unatrag 20 godina moglo često vidjeti na domaćim prometnicama. Kad se Fičo pojavi negdje sada, u ovim danima, da postavite bilo kakvog novog Mercedesa, Lamborghini ili bilo šta, svi će se okrenuti za Fičo. Utrka je dio šireg projekta u sklopu kojeg je izdana i knjiga o povijesti automobilizma u Hrvatskoj, a konačni je cilj otvaranje muzeja automobilizma u Zagrebu. A sad bešte ljudi, ide auto. Svim zaljubljenicima u automobile stigla je prava poslastica jer je riječ o prvoj monografiji o povijesti automobilizma u Hrvatskoj, simboličnog naziva, dakle kao što sam već rekla, bešte ljudi, ide auto. S nama je autor vrijedne knjige, gost Valentino Valja. Jak poštovanje. Lijep pozdrav. Za sve one koji ne znaju šta se to znači, bešte ljudi, bježite ljudi, auto će nas skoro. Izvolite. A prije svega pozdrav gledateljima emisije Hrvatska uživo i hvala što ste me pozvali. Monografija Bešte ljudi ide auto je prva sveobuhvatna knjiga o povijesti Hrvatske kroz pogled kroz automobil, proizvod koji je obilježio zadnjih 120 godina, a knjiga koja kod nas nikad nije postojala i obuhvaća period 1898. od pojave prvog automobila u Zagrebu, kada je grof Marko Bombeles u Varaždin Krevinice doveo automobil i završava sa 1945. godinom kao nekakvom povijesnom epohom. To je jedan višegodišnji rad i trud jedne knjige koja je osim svog prvijenca, što rečeno obuhvatila isto veliko istraživanje gdje smo ušli u nekoliko obitelji hrvatskih koji su početkom prošlog stoljeća bili začinici automobilizma u Hrvatskoj. Ovdje bih izdvojio da smo pronašli unuke Ferdinanda Budickoga, čovjeka koji je doveo prvi automobil i motor u Zagreb prije 111 godina u Švedskoj. To su ljudi koji danas imaju 85 do 90 godina, gdje smo povukli materijale tekstualne i fotografske. Uh-huh. Alme Balej, to je prva vozačica Hrvatske Zagrebčanka koja je 1914. položila vozački ispit. Interesantno da je Hrvatski automobilistički klub razmišljao smije li žena pristupiti vozačkom ispitu. I Vjekoslav Hajnca, zagrebački gradonačelnik i arhitekt koji je pobjednik utrke 1912. Zagreb-Varaždin, koji ove godine slavi 100 godina. Ovdje su toliko zanimljivih naslova od povijesti izgradnje hrvatskih putova i cesta, pa prva prometna pravila. Imali ste puno posla da sve ovo napravite i stavite u jednu da, knjigu? Da, ovo je znači knjiga koja obuhvaća nekoliko režima, dva svjetska rata, ekonomsku krizu, znači obuhvaća period od Austro-Ugarske, Kraljevine SHS-a, Stare Jugoslavije, NDH, Talijanske Istre. Mm-hmm. Knjiga sadrži 450 fotografija, 250 kartica teksta i daje jedan uvid u hrvatsku povijest kroz pogled automobilističkog svijeta. Mm-hmm. Osim što je prvijenac, osim što ima veliku količinu egzotičnog materijala, pokazuje jedno građansko društvo prije 100-110 godina na ovim prostorima, kada se dešavalo jedan potpuno čudnovati svijet, znači Zagreb. To je puno više, to je puno više od samim automobilima i povijesti automobila. Tako. To je povijest o vremenu i društvu. Gdje se može kupiti, kad će biti predstavljena? Knjiga se trenutno može dovoljno u tražilicu pisati Bešte ljudi da auto na stranici Citroen kluba i na velikom broju oldtimer foruma vrlo lako će se pronaći svi podaci. Uh-huh. Znači, obuhvaća jednu društvenu fenomenologiju sa početka stoljeća. Knjiga je pisana popularnim jezikom, može doista čitati od srednjoškolca do sveučilišnog profesora. Mi ulazimo u jedno društvo, ne opisujemo tu, ne znam, kubikažu, modele, automobila, nego pokazujemo... Uglavnom, valja pročitati. Pokazujemo cijeli jedan svijet koji je izronio u prvih 50 godina. To, Hrvatska je... A ostalo ćemo vidjeti. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Volite li profesora Baltazara?
Volim profesora Baltazara, ali htio bih samo reći još jednu stvar. Znači, ova knjiga je samo jedan korak do jedne puno veće stvari, a to je otvaranje muzeja automobilizma u Zagrebu. To je jedan projekt koji već... Onda ćete nam doći ponovo kao novi gost. Hvala vam lijepa. 150 oldtimera krenulo je iz Zagreba prema Varaždinu. Na taj način obilježeno 100 godina od održavanja prve hrvatske automobilističke utrke i to upravo na toj relaciji. Na zagrebačkim ulicama prizor iz nekih prošlih vremena. Slikovita povrka provezla se centrom grada i krenula prema Varaždinu, trasom dugom 177 km, identičnom kao i 1912. godine. Radi se o utrci koja je nastavila svoj kontinuitet, bila bi jedna od najstarijih u Europi, a pobjednik te utrke bio je gradonačelnik Zagreba, arhitekt Vjekoslav Heinzel. I ostali natjecatelji bili su iz redova aristokracije, koja je u to doba jedina posjedovala automobile. 100 godina poslije, na ponavljanje povijesne vožnje, krenuli su zaljubljenici u povijest na kotačima. U obnovu ovog rijetkog Mercedesa iz 1936. utrošeno je mnogo ljubavi, vremena, ali i novca. 30.000 eura. Jel je to 97% je original u njemu. Na utrci se pridružilo i 14 svima dobro poznatih automobila koji su do unatrag 20 godina bili česta pojava na domaćim prometnicama. Kad se Fičo pojavi negdje sada u ovim danima, da postavite bilo kakvog novog Mercedesa, Lamborghini ili bilo šta, svi će se okrenuti za Fičom. Utrka je dio šireg projekta u sklopu kojeg je izdana i knjiga o povijesti automobilizma u Hrvatskoj, a konačni je cilj otvaranje muzeja automobilizma u Zagrebu. Ajde, bok, ide, bok.